Dobar dan, ja sam Krešimir Futović i danas ću vam govoriti o radionici IT alati za kontroling i financije. Sadržaj ove prezentacije fokusiran je na onaj dio edukacije koji se bavi Excelom, odnosno koristi Excel na neki način u okviru edukacije. Prvi dio su besplatni alati poslovne inteligencije, pri čemu ćemo govoriti o dodatku za Excel Palo i o besplatnom dodatku za Excel Power Pivot. Nakon toga pokazat ću jedan jednostavan primjer o korištenju Excela uz Visual Basic for Applications. Za početak pogledajmo Palo platformu koja je namijenjena prvenstveno planiranju i budžetiranju. Ovo je standardna Palo prezentacija, platforma je u potpunosti besplatna, dokle postoji i verzija koja se plaća, koja nudi nekakve dodatne opcije. U principu ovdje vidimo jedan napravljen dashboard na osnovi podataka iz njihove demo aplikacije. Mijenjanjem godina vidimo promjene na svim dijelovima dashboarda. Aplikacija je prvenstveno namijenjena za planiranje i budžetiranje i jasno na kraju usporedbu realizacije i plana, pri čemu je front-end, odnosno sučelje prema korisniku izabran Excel. Tu sad ima nekoliko analiza dashboarda, već uglavnom viđenih i od drugih proizvođača, ali ono što je ovdje važno da koristite Excel alat u kojem se najbolje snalazite. Kako izgleda izrada izvještaja, to možemo ovdje prikazati. Relativno je jednostavna. Želimo na primjer proizvode u recima, regije u stupcima za godinu 2009. Ja sad kažem paste i dobio sam za sve proizvode u Europi za 2009. godinu ukupan iznos. Ako dva put kliknem, ja podatke drillam, imam onaj uobičajeni North, East, West, jel? Ako dva put kliknem na All Products, drillam po proizvodima, drillam po portable PC-ima, monitorima, periferijskoj opremi. Ako dva put kliknem na South, vidjet ću od čega se region South sastoji, dakle Italy, Portugal, Spain, North, Denmark i tako dalje. Želim li promijeniti godinu, ja u ovom prikazu upišem 2010, možete obratiti pažnju, svi brojevi su se promijenili u neke negativne, jer ovdje su recimo takvi, za 2008. su neki drugi brojevi. Uglavnom možete vidjeti da je rad sa Palo platformom relativno jednostavan, pri čemu je ono što je bitno, primijetite gore posebne Palo funkcije koje brojeve mogu i ne samo prikazivati, već i prihvaćati i zapisivati u Palo kocke. Više o tomu na edukaciji. Drugi primjer koji ćemo pokazati je primjer Power Pivota, primjer koji prikazuje jedan jednostavan izvještaj i nekoliko grafičkih prikaza. Svi primjeri koje pokazujem mahom su napravljeni na taj način da pokazuju nekakve izvještaje i dashboarde i ne ulazim u dubinu alata, zato jer u okviru ovog prikaza zato nemam vremena, ali tek toliko da steknete određeni look and feel onoga što se sa određenim alatom može napraviti. Ovdje je jedan jednostavan izvještaj prihoda i rashoda po sektorima, po uslugama i grupama proizvoda. Ukoliko ja tu kliknem grupu proizvoda A,
dodam B, C, vidim kako mi se izvještaj mijenja. Ako uzmem sektor Zagreb, također vidim zajedno Zagreb, Dalmaciju i Čakovec, na primjer, ili Zagreb i Čakovec, neku regiju, ja vidim vrlo jednostavno svoje rezultate. Želim li gledati za sve grupe proizvoda, maknem filter i dobijem rezultate za sve grupe proizvoda. Sličan prikaz imam i u ovom grafičkom prikazu gdje je povezano ukupan iznos prodaje, EBIT, broj različitih kupaca koji su kupili proizvode i količine koje su prodane. Dakle, 4 grafa koja su povezana sa selekcijama, odnosno slicerima koje sa strane koristimo. Želimo li maknuti slicer, radimo to ovako. Jedan također uobičajeni izvještaj, ABC analiza po županijama prodaje proizvoda, dakle koje županije mi najviše pridonose, po sektorima, dakle sektor Zagreb najviše radi sa određenim skupom županija, oni su u ABC rezultatu raspoređeni da je A grupa čini do 80%, od 80 do 90 je B i C su oni manje bitni. Želimo i pogledati sve, mičem filter. Power Pivot ima svoj poseban meni i više o njemu također možete saznati na edukaciji. Ono što je još jedan primjer koji vam želim pokazati, sad smo prošli Palo i Power Pivot, a rekao sam da ću pokazati još i jedan primjer običnog Visual Basica, gdje je zadatak bio jednu tablicu rasporediti na 2, 3, 4 šita bazirano po osnovi šifre. Dakle, ja moram one retke koje imaju šifru 1 prebaciti na jedan šit, one retke koje imaju šifru 2 na drugi, one retke koje imaju šifru 2 na treći. Znači, na osnovi ove šifre u šit 1, 2 i 3 će se premjestiti podaci ovisno o tomu koju šifru imaju. I to klikom na ovaj gumb, odnosno pozivom Visual Basic procedure. Evo ga. Ja sam sad pozvao tu proceduru. Na šitu 1 nalazi se 3, na šitu 2 također i na šitu 3 nalazi se 4 podatka. Želimo li pogledati kod koji to radi, on izgleda otprilike ovako, dakle vidite ima tu jedno 20-ak linija, nema više. O tomu i takvim primjerima iz prakse, stvarne prakse koju svakodnevno se koristi, o izradi vlastitih funkcija također biti će riječi na edukaciji. Više o svemu i ostalim dijelovima edukacije koji se tiču MS Accessa, rada s njime, PowerPointa i rada sa Microsoft Projectom možete vidjeti na službenim stranicama poslovne učinkovitosti.